Keks torta sa jabukama sastojci za koru. 250 g mlevenog keksa, 50 g margarina, 1 dl soka od jabuke za krem. 1 kg jabuka, 3 kašike šećera, 1 kesica želatina, 70 g šlaga, 150 ml kisele vode za dekoraciju, 50 g šlaga, 150 ml kisele vode, 3 kašike šećera. Priprema umleveni keks umešati otopljeni margarin i sok od jabuke. Dobro pomešati i staviti u kalup za torte i poravnati. Peći na 175°C oko 15-20 minuta. Jabuke narendati i kuvati sa šećerom dok tečnost ne ispari. Želatin pripremiti prema upustvu sa kesice, šlag umutiti sa kiselom vodom i umešati otopljen želatin. Zatim šlag umešati u ohlađenu smesu sa jabukama. Jabuku iseći na krške, šećer staviti u tiganj kad počinje da se otopi i dobije boju, dodati jabuke i karamelizovati ih. Šlag umutiti sa kiselom vodom. Na koru staviti fil, ostaviti na hladnom 60 minuta, izvaditi premazati šlagom i dekorisati karamelizovanim jabukama. Za najnovije recepte kliknite zvon s like i subscribe.